Nalazimo se u selima pokraj Siska, gdje je ovaj tjedan počela gradnja prve zamjenske kuće, dakle, nakon potresa u organizaciji države, dakle, Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje i investitor. Riječ je o prvoj, dakle, kući koju će država izgraditi cijelu zamjensku kuću nakon što je stara srušena. Prošlo je, evo, 400 dana od potresa, završen je taj prvi natječaj za 30 drvenih kuća suhom, dakle, montažnom gradnjom. Ovdje smo kod obitelji Gorana i Danijele Kucko u selima kod Siska, kojima je kuća stradala u potresu, srušena je u travnju i evo, dočekali su da budu prvi u Hrvatskoj kojima će kuća biti nova, dakle, napravljena u idućih 120 dana. Radovi su počeli ovaj tjedan. Dakle, za sada je oko 5000 crvenih kuća koje će se morati najvjerojatnije sve izgraditi. Dakle, neke će možda proći neke veće konstrukcijsku obnovu. U odabiru se uvijek moglo birati. Dali su ljudima da biraju žele li drvene montažne kuće koje su malo brže će biti gradnje ili zidane. Tipske su kuće vezano uz broj članova kućanstva 55, 75 i 85 kvadrata. Ovdje je, dakle, dvočlana obitelj Kucko, gradi se kuća od 55, drvena gradnja. Statički, seizmički je sve u redu, dakle, kao će biti i za 120 dana, dakle, obitelj Kucko bi trebala dobiti novu kuću. Evo, ovdje nalazimo se, dakle, kod obitelji Kucko u selima. Vi ste vlasnici, vi ćete dobiti, evo, prvu kuću, dakle, kod vas su počeli prvi radovi, evo, 400 dana je prošlo. Vi ste inače među prvima i sve ovo odradili, dobili ste prvi onaj ugovor, ili tako, kuća vam je srušena u travnju. Evo, kako se osjećate tako što ćete biti, evo, prvi u Hrvatskoj gdje su počeli radovi na zamjenskoj kući u organiziranoj državnoj obnovi? A evo, što da vam kažemo, srca su nam velika kao kuća, veća od kuće. Znači, kuća je nastradala u potresu, otklonjena je u 4. mjesecu odmah. Firma je došla tu, državna firma, otklonjena je kuća. Nakon toga u 9. mjesecu, 14.9. sam dobio odluku o izgradnji. I evo, sad vidimo da na kraju nešto krenulo, dečki rade. 120 dana je rok radova i kuća će biti, kažu, gotovo tom. Evo, dakle, uselit ćete se za manje, eto, od 4 mjeseca u novu kuću. Tako je. Mi smo izabrali onaj tipski model suhe montažne gradnje. To je malo brže što će ići. To ide puno brže nego što je zidanje. Na to smo se odlučili, s tim smo prezadovoljni. Zadovoljava sve standarde, sve kriterije. I za vas dvoje u biti to? 55 kvadrata smo dobili, ono, po odluci, tako treba biti i to je to. Evo, recite, kako je to bilo za potresa? Kuća vam je stradala odmah, znači? Kuća je odmah stradala, kuća se je okrenula skroz, pretila je objektu do našega, znači uklonjena odmah u 4. mjesecu, što je hitnije ono bilo. Vi ste brzo išli s tom procedurom, znači podnosili ste zahtjev i za rušenje i za obnovu, sve. Tako je, kad se predavalo papirologija, kad se predavalo u FINI, u Sisku u FINI, gore bili smo na isti prvi dan, imali smo sve prije toga, imali smo, znači, papirologiju, sve je bilo 1/1, su stari papiri bili, otišli smo, predali smo to i evo. Središnji državni ured je odradio svoje poslove, vidite, odradili su geodeti, odradili su inženjeri, arhitekti su odradili svoj dio posla. Evo, vidite. Dečki rade, čak, evo, pogledajte, poslovođa ovdje, poslovođa koji radi unutra sa svojim dečkima. Evo, dakle, napokon ono što ste tražili cijelo vrijeme, iz početka nije to izgledalo, znamo kako je to sve bilo, vjerovatno, evo, ste u ovoj zamjenskom, da, evo, vi ste, živite ovo vrijeme, dakle, u ovoj zamjenskoj mobilnoj kućici, ovdje će biti ipak puno bolji komfor i ono, svoj na svome. Pa ljudi moji, to će biti naša kuća, eto. To će biti naša nova kuća. Evo, hvala vam puno, dakle, želim vam da što prije, evo, uselite se u ovaj novi objekt ovdje i eto, kažem, da se više ne ponovi ono što se ponovi. Evo, ja bih samo, mogu samo par riječi, zahvalio bih se Središnjem državnom uredu, gospodinu Horvatu, gospodinu Hanžaku, gospodinu Čableku, gospodinu Brajku. I svim tim ljudima koji odrađuju taj posao. Ljudi moji, moramo shvatiti, papirologija je ogromna. A vi ste imali još čistu papirologiju. Čistu, da.
Ja želim još samo nešto izjaviti. Želim svima poručiti koji su stradali u potresu da im što prije krene obnova i da ih ovako iznenade kako su i nas iznenadili. To sam izjavila i za jednu televiziju, ali izjavljam sada i vama. Da im što prije krene i da se usele u svoje kuće. Ja, želim vam svima, našim kolegama, Petrincima, Glinjanjima. Isto će doći, znam kad će doći ovako, kao kod mene. Izda nam. Od sveg srca i želim. Evo, hvala vam puno. Hvala i vam. Dakle, prva kuća, izvođač je Mipek iz Križa. Oni su dobili na javnom natječaju Državnog ureda za stambeno zbrinjavanje i obnovu 30 kuća drvene, dakle suhe montažne gradnje. Naime, svima onima koji su ostali bez kuće nudi se opcija drvenih i zidanih kuća. Drvene su brža opcija za gradnju, prije će se useliti, zidane idu. Za sada je određen taj prvi natječaj za 30 kuća. Ovo je prvo otvoreno gradilište. Biti će po prioritetima, dakle, koje će slati jedinice lokalne samouprave. Završen je natječaj za 30 zidanih kuća. Sada je onaj još uvijek pred kraj rok mirovanja za žalbe. Hoće li biti, za sada ih još uvijek nema, tako da bi se mogli uskoro i potpisati ugovori za prvih 30 kuća. A onda slijedi dalje, dakle, raspisivanje natječaja, kako bude išlo. I kako, a obnova ide, dakle, kako Državni ured za stambeno zbrinjavanje dostavlja rješenja o obnovi, tako se otvaraju gradilišta. Oko 5000 kuća ima crvenih, ima i oko 10000, dakle, onih žutih, koji će također morati proći konstrukcijsku obnovu. Dakle, nije ovako tipsko, nego je svaka kuća zasebni projekt i potrajat će ta obnova, ali evo, sada je krenulo i ako je vjerovati odgovornima koji kažu, sad kad se zahutalo, sad samo idu jedan za drugim natječaj, pa će se, vjerujem, ovih gradilišta sada napokon početi otvarati. Ovo je na području Siska prvo, dakle, a onda i na području Petrinje i Gline. Toliko, evo, i Siska. Nadamo se da će i dalje biti nekakve dobre vijesti sa ovog područja koje je stradalo u prosinačkom potresu.